A, zašto slon ne smije za kompjuter? Pa boji se miša. Što Klingonac radi na Valentinovo? Nemamo savršen recept za uspjeh kod žena, ali savršeno razumijemo kakav vam kredit treba. Odaberite PBZ kredit. Provjereno najbolji omjer cijene i kvalitete. PBZ. Banka koja me savršeno razumije. Kaže on meni, zašto SSD, a ne hard? Pa nećemo valjda u kamene ploče urezivati podatke, ljudi moji. A troši 3 puta više miliampera, a ohlađenju da ne... Nemamo savršen recept za uspjeh kod žena, ali savršeno razumijemo kakav vam kredit treba. Odaberite PBZ kredit. Provjereno najbolji omjer cijene i kvalitete. PBZ. Banka koja me savršeno razumije.